jedan najzvučniji primjer, pa ću ja ovdje, jer ovo je najveći organ skupština našega kluba. Vi ste, imate pravo da znate. Ja ću vam ispričati o čemu se tu sve radi na jednom ili više primjera i kakve su to sve mafijaške i ne znam koje sve ne metode koje se čini ne bi li se rasturio naš Dinamo i ne bi li se rasturio hrvatski nogomet. Ovdje ću vam pokazati tri ugovora, sva tri ugovora su potpisana sa malodobnim igračem Robertom Murićem, koji više nije malodoban, naime prije 6 dana ili 12.3. je napunio 18 godina. Evo, ja mu sa ove govornice čestitam njegov 18. rođendan i njegovu punoljetnost i želim mu dugo, dugo zdravlje i veliku i lijepu uspješnu nogometnu karijeru. Prvi ugovor smo potpisali sa Robertom Murićem, gdje je imao stipendiju 1600 kuna. Taj ugovor su svugdje potpisali Robert Murić, majka Snježana Murić i Murić Branko otac i naš sportski direktor Zoran Marmić. Nakon toga, na zahtjev roditelja, smo povisili stipendiju, pa smo napravili aneks ugovora gdje smo povisili stipendiju na 2000 kuna. Opet su to potpisali igrač, majka, otac i naš sportski direktor. I treći ugovor smo potpisali, profesionalni ugovor, koji su opet potpisali igrač, otac, majka i sportski direktor, u kojem je bilo 10.000 kuna mjesečno. I u tom ugovoru je pisalo sljedeće. Pažljivo me slušajte. Članak 12. Sukladno članku 3 ovog ugovora te propisima HNS-a, stranke su ugovorile trajanje ovog ugovora na godinu i 6 mjeseci, to jest do 15.6.2014. godine. Zašto smo to napravili? Zato jer je punoljetnost, znači 12.3. i u prelaznom roku koji je u 6. mjesecu, igrač se obavezuje da potpisuje novi profesionalni ugovor i to se regulira u daljem tekstu tog članka. Obzirom na namjeru i volju stranaka, ovim putem stranke ugovaraju obvezu zaključenja aneksa ovom ugovoru o profesionalnom igranju na sljedećih 5 natjecateljskih godina po navršenih 18 godina igrača, to jest do 15.6.2019. godine. Stranke izričito ugovaraju obvezu zaključenja spomenutog aneksa ugovora po istovjetnim financijskim uvjetima iz ovog ugovora. Znači, mi smo se u usmenoj i pismenoj formi tri puta sa ocom, majkom i igračem dogovorili da ćemo potpisati novi ugovor profesionalni, jer nam to propisi omogućavaju kad on bude punoljetan, do 2019. godine. Međutim, po propisima UEFA, taj ugovor ne vrijedi. Mi to u tom trenutku potpisivanja nismo niti tako znali, ali i da smo znali, isto nam se svejedno piše. Mi smo vjerovali na riječ, mi smo vjerovali na ono što smo stavili, što smo jedino mogli staviti na papir, da kad bude punoljetan, da to znači, i tako smo povisivali stalno stipendiju, s tim da smo ponudili sada igraču ne 10.000 kuna mjesečno, nego 10.000 eura mjesečno, to je 120.000 eura godišnje. I svaki put, kažem, svaka ta tri ugovora su potpisali otac, majka i igrač. Što imamo sada? Sa javne govornice našeg kluba, kad sam držao jednu od pres konferencija, putem medija sam pozvao igrača i roditelje da dođu, da probamo naći zajednički interes i za klub i za igrača. U međuvremenu, vi dobro znate da je naš trener Zoran Mamić vodio istog igrača Murića na pripreme u Turskoj. Moram vam reći da je dijete bilo prebriljantno. On je došao na pripreme u fizičkom stanju tako da je on ličio na veterana, kao naš profesor Đurašin koji je operirao kuk, pa zato nije mogao doći za mikrofon. Međutim, kako su pripreme tekle, on je rastao i pokazao da se radi o jednom ekstra briljantu.
ekstra briljantu. Jako je uživao u toj Turskoj i vratili smo se u Hrvatsku i kad ga je Zoran htio staviti u kadar, čuli smo da je on potpisao za neki drugi klub i onda je Igor Cvitanović, naša legenda i pomoćni trener Zoranov, pitao Muriću, mi smo čuli da si ti, šta ti ideš iz Dinama, kaže da, ja sam se dogovorio, ja idem u Ajax. Oni su ga maknuli iz kadra i rekli da se nastavi trenirati sa juniorima u kojima on još i juniorski spada do ljeta. I onda nastaje to da Murić se više ne javlja u klub, da ne dolazi u klub, on u međuvremenu igra po Zagorju, trenira po NK Maksimiru, ovdje tu u susjedstvu, igra u Lepoglavi malo nogometne turnire, igra kao gost kad klubovi igraju prijateljske utakmice po Mađarskoj, igra i tako dalje. I sad dolazi šlag na kraju prije 48 sati, gdje nam se obraća odvjetnik, ja ću vam samo pročitati ono što je najvažnije negdje blizu kraja. Kaže, obavještavamo vas da igrač Robert Murić ima velike zdravstvene psihičke smetnje upravo zbog svih događanja koje su se dogodile u prostorijama vašeg kluba kada je izvršni predsjednik ANK Dinamo, gospodin Zdravko Mamić, prijetio smrću njegovom tati te njegovim zastupnicima, a zbog čega se igrač neprekidno liječi kod specijaliste psihijatra. Upravo zbog svih tih traumatiziranih situacija za igrača koje su se dogodile u vašem klubu od strane izvršnog predsjednika ANK Dinamo gospodina Zdravka Mamića, igrač se boji otići u klub ili otići na treninge u ANK Dinamo jer se boji da se njemu ili članovima njegove obitelji nešto ne dogodi, a zbog čega je nervozan, napet, labilnog raspoloženja te osjeća veliki strah. S obzirom da se njegovo psihičko stanje pogoršalo, doktor mu je zabranio odlazak na treninge jer isti nije još uvijek sposoban za dolazak i treniranje u ANK Dinamo. Inače, u potpisu odvjetničko društvo Radić iz Splita. Tako da, nije, znam da vas je to možda malo nasmiješilo, ali nije se zasmijati. Ovo je jedan od primjera najklasičnijih koje zbog interesa javnosti, zbog interesa vas skupštine smo mi pred vas iznesli, ali to je sada naša sudbina, svakodnevna borba za svako dijete. Jer danas su djeca postala žrtve pohlepnih menadžera i žrtve, nažalost, unesrećenih roditelja koji imaju egzistencijalnih problema, nemaju radnih mjesta, nemaju prihoda i onda vrlo često nemaju izbora, ulaze u aranžman sa tim prekupcima i nakupcima, jer to nisu gospoda investitori, jer ima i gospode investitora, da ne bi sve stavljali u isti koš. To je nešto u svijetu što je legitimno, ali ovo je zadnji šljam šljama i vidite kako to završava. Prema tome,